Zdravo svima, dragi baštovani. Paprika, paradajz, krastavac rastu kao ludi. Sipajte ovu mješavinu preko vaših biljaka i one će rasti kao lude i donositi obilne plodove sve do jeseni. Prijatelji, kako bi prvi vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Ako želite napraviti prirodni rastvor za prihranu biljaka od 3 sastojka, evo jednostavnog recepta. Sastojci: 1 litra vode, 1 do 2 kašike suvog kvasca i 1 do 2 kašike cimeta. Uputstvo: zagrijte vodu do blago tople temperature. Pazite da ne bude previše vruća kako ne biste ubili kvasac. Dodajte 1 do 2 kašike suvog kvasca u vodu. Kvasac će pomoći u razlaganju organskih materijala i pružiti hranjive sastojke biljkama. Dodajte pola kašike cimeta. Cimet ima antifugalna svojstva i može pomoći u zaštiti biljaka od određenih bolesti. Pažljivo promiješajte sastojke kako bi se ravnomjerno rasporedili. Napomena: ovaj prirodni rastvor neće sadržavati sve makro i mikroelemente koje biljke obično dobijaju iz đubriva. Preporučljivo je koristiti ovakav rastvor kao dodatak redovnoj ishrani biljaka, ali ne zamjena za potpuno đubrenje. Rastvor možete koristiti svakih nekoliko nedjelja prema potrebi. Pratite reakciju vaših biljaka i prilagodite frekvenciju primjene njihovim potrebama. Ukoliko vam je ovaj video bio koristan, lajkujte ga i podijelite ga sa prijateljima. Pretplatite se na kanal, pogledajte još videa na našem kanalu. Vidimo se tamo.